nije to zapravo dišanje i svakodnevno. Važno je vidjeti kako to izgleda, a dok u moju silnu želju postoji mudri tjedan, to je Orion Kurek iz Đakova, videokazeta izrađena i video miksa u Vrbovcu, od vrhunske, ali stvarno vrhunske kvalitete, nema zamjerke, nema ništa. Mislim da je nadahnuće za ovaj njihov brum, da ovo nekako što bi se to rekli svi planeti i tako dalje, ali se ne je bilo tako, ajde, izvolite da ih volim svi. Kako bi naša emisija danas prošla da ni jedna pjesma ne zahtjeva subotu iz Vinića, koji su se nalazili u crkvi u Viniću. Viniće, drago moje, evo ovako.
Cervelloni mazzanti vien dal mare. Un'altra bottiglia? Sì, prego.